Poštovani slušatelji, pozdravljam vas s najnovijim brojem Hrvatskog glasnika i danas ću vas upoznati sa sadržajem vašega tjednika. Predsjednica odbora Hrvatskog sabora za Hrvate izvan Hrvatske istaknula je: što se tiče bunjevačkog pitanja, ništa nije slučajno. Mi to moramo pratiti i moramo dignuti na jednu višu razinu. Morate znati da Hrvatska glede toga puno radi u Vijeću Europe. Moramo biti pošteni prema svojoj naciji i vidjeti zašto se to događa i odgovoriti na sva ta pitanja. Sve to moraju znati određene hrvatske institucije, Ministarstvo vanjskih i europskih poslova, moraju znati naše diplomatske misije, a ponajprije naše veleposlanstvo, i onda mi možemo reagirati na diplomatskoj razini. Država ne može djelovati ako ne zna točno što se zbiva, zato su jako važni ovakvi susreti. Više u redovitoj tjednoj kolumni vaše urednice. Jedna od predivnih prednosti življenja u Budimpešti je raznolikost umjetnosti koju taj grad nudi na svakom koraku. Svaki se dan u godini možete diviti različitim umjetničkim izrazima koji krase ulice i trgove. Od heklanog drveća u Radaj ulici do žarko obojenih pukotina na betonu na Astorija trgu. Budimpešta je pravi umjetnički grad. Više u redovitom tjednom komentaru. Susret podunavskih Hrvata u mjestu Gajić i ove godine bio prilika za razmjenu iskustava hrvatskih zajednica i njihovih potreba u jačem i snažnijem povezivanju s partnerskim organizacijama u Hrvatskoj te dodatnom osnaživanju političke podrške. Hrvatima u Mađarskoj za hrvatske kampove dodijeljen je 21.700.000 forinti potpore i to za 16 kampova, od kojih njih 9 državnih koje organizira Hrvatska državna samouprava i njezine institucije. Pro cultura minoritatum Hungarije, jedan od ovogodišnjih laureata, bio je Hrvatski kulturni krug Bunjevaca u Čavolju, više na stranicama vašega tjednika. Pišemo o gostovanju Santovaca na Danu škole u prijateljskim Petrijevcima, o završnom programu i oproštajnoj svečanosti Hrvatskog vrtića u Santovu. 26 osmaša Miroslava Krleže sa svojom razrednicom oprostilo se prelijepim programom od razreda, škole, učitelja, svih djelatnika, prijatelja i roditelja. Maroj na hrvatskoj kazališnoj sceni, Kroatika u društvu hrvatskih književnika, koncert Lovre Pogorelića u Budimpešti. Sve su to ovotjedni napisi. Tukuljska crkvena procesija i ove godine stoljetnom rutom obišla 4 sjenice, dok je župnik pod nebom nosio u rukama presveti oltarski sakrament. Spomen maša izložba u čast Antona Semelikera. Ne samo pri spomen maši, nego i u okviru nove izložbe web stranice se možete od sada upoznati s mučenikom Antonom Semelikerom. U organizaciji Šeljinske rimokatoličke župe i župnika Joze Egrija, Hrvatske samouprave Šeljina te Hrvatskog kulturnog i športskog centra Josip Guja Đuretin u Šeljinskoj crkvi Svetog Trojstva na blagdan Svetog Trojstva održana je svečana biskupska misa i obilježena 110. obljetnica crkvenog zdanja. Predstavljamo nadarene učenike osnovne škole Katarina Zrinski u Serdahelu. Pišemo o pomorskom pikniku s pajdašima iz Hrvatske. U Katejskoj planini obilježeni su duhovi, a i u Salanti su proslavljeni duhovi. U Budimpeštanskoj crkvi Rana Svetog Franje u sklopu svete mise na hrvatskom jeziku 4 učenika 3. razreda Budimpeštanskog Hošiga primilo je sakrament prve pričesti. Poštovani slušatelji, slijedite platforme Hrvatskog glasnika, pretplatite se na tiskano izdanje kako bi tjednik Hrvata u Mađarskoj bio s vama u vašem hrvatskom domu svakoga četvrtka. Pozivamo vas i na naš društveni profil s dnevno svježim vijestima, izvješćima, albumima fotografija iz svih hrvatskih krajeva od Bačke do Gradišća. Budimo zajedno u oazi hrvatske pisane riječi u Mađarskoj na stranicama tjednika Hrvata u Mađarskoj Hrvatskog glasnika.